Pa mi imamo doma dva dečka, 15,5 i 10,5, navučemo na pol. Imaju društvene mreže, Dino ima Facebook i Instagram, a Arman kako je mali, po našim kriterijima naravno, prema druga djeca njegove dobi imaju već Instagrame neke i ne znam što. Mi mu naravno nismo dali, nego je otvorio od našeg ljubimca, od naše pasice, kujice, Dol, tako da ima, vodi njezin profil i ne pojavljuje se. A mi smo se trudili da te društvene mreže idu u korak s godinama, naravno. I prije 13. kao premda je ta granica, znam da je puno veća i za Facebook, pogotovo za Instagram. Ali kad svi imaju, ista stvar je bila s mobitelom. Znači naše dijete je zadnje, stariji sin zadnji je dobio mobitel. Kad smo vidjeli da sva djeca imaju, misleći šta će ti mobitel u tim godinama, onda sam ja predložio da imamo onaj japanski, samo da se može javiti i nazvati. I je rekao s gnušanjem, gle, radije neću imati nikakav nego takav. Kada govorimo o društvenim mrežama, veoma je važno napomenuti da je od rane dobi potrebno stvarati odnos povjerenja između djeteta i roditelja, jednostavno kako bi se roditelj mogao biti potpora i podrška djetetu i na pravi način mu savjetovati i reagirati kod situacije u kojima može doći do nekakvih problema. Nije riječ o tome kakav medij ili na koji način se do djeteta može doći. Važno je iz ovoga izdvojiti da postoji način da se do njega dođe, bez obzira je li riječ o Instagramu perilice za suđe ili Instagramu kućnog ljubimca. Ono što jest je da je to stvarni kućni ljubimac koji se nalazi u kući gdje se nalazi to dijete, da to dijete, ako se ja ne varam, može se do njega doći privatnim porukama i da se već kod tog djeteta zna da se voli kućni ljubimci. Tako da svakako je nešto manje opasno nego da se stavljaju osobni i povjerljivi podaci i fotografije samog djeteta, međutim, postojanje bilo kakvog računa na društvenim mrežama jest već dobar temelj za izvršenje napada. Ponovno, to ne znači da će do napada doći ili da je pas Tarika Filipovića vjerojatno žrtva ili meta, međutim, teoretski je opasnost. Druga stvar, nije bilo nekih neugodnosti posebnih. Do sada više je bio šok, recimo, ono što ja smatram karcinomom društva, to su komentari na društvenim mrežama, na portalima koji su dostupni djeci. I to su uglavnom hejteri 99%. I treba djeci objasniti, recimo, kad pročita članak o tati, da nije baš da je to tako, da tatu niko ne voli, a na tim komentarima niko nikog ne voli. I svi na kraju završe na Hitleru i ne znam. Tako da mislim da je to veći problem od ovoga koga ćete vi prihvatiti za prijatelja. Kada govorimo o ograničavanju sadržaja djeci i mladima, važno je napomenuti da sa novim tehnologijama, novim uređajima zapravo u svakom trenutku svatko može doći do bilo kakvog sadržaja. Ono što je važno da se na neki način ograniči da djeci ispod 7, ispod 13, ispod 18 godina se prikazuju sadržaji koji su namijenjeni na njih. U takvim situacijama je važno odrediti kojim stranicama djeca smiju pristupati, kojim sadržajima smiju pristupati, te na pravilan način odrediti korisničke postavke samog uređaja. Mnogi uređaji već danas, a i ako nemaju uređaja, onda postoje sigurno aplikacije koje se mogu preuzeti putem App Store ili putem Google Store ili čak i za računalo se mogu preuzeti aplikacije koje jednostavno ograničavaju promet i ograničavaju mogućnost pristupa nekakvim zlonamjernim sadržajima. Naravno, oni to čuju kao što čuju da šećer kvari zube i slatkiši. I mi smo to znali kao djeca, jeli smo ga i one još gore žvakaće gume koje su ubijale zube, ne kvarove. Tako da oni su toga svjesni, ali to ne mijenja ništa na stvari. Sve ono kako oni komuniciraju, kad ti slučajno dođe mobitel pa ipak zaviriš u nečiju intimu, shvatiš da je to ipak 15 godina, da on nije beba i ni dijete i da oni razgovaraju stvarima, nije još uvijek u našoj glavi, on je na crtićima i na svemu tome, a naravno da oni žive u nekom svom svijetu, imaju neki svoj jezik koji ponekad naravno nije ni primjeren, ali takvi smo bili i mi. Imali smo jedan jezik za mamu i tatu i za školu, a jedan jezik između sebe, što je normalna stvar. Tako da mislim da definitivno treba biti neki program koji ćemo i mi koji mislimo da smo individualno sami sebi dovoljni, slijediti i upozoravati i držati se nekih pravila. Nama nije bitno da razvijemo nekakav sustav koraka koji će svaki roditelj poduzeti
kako bi svoje dijete zaštitio, već nam je bitno da stvorimo okruženje u kojem ljudi postavljaju prava pitanja i okruženje u kojem ljudi mogu sami djelovati i sami prepoznati što je krivo, kako je krivo i zašto je to krivo i na temelju tih saznanja jednostavno sami djelovati kako bi u svojoj kući podigli razinu sigurnosti i zaštitili svoje članove obitelji. Onda, na kraju, kada se baš desi nekakav incident, mi možemo uskočiti kao nadležna služba. Međutim, ono što bismo htjeli je kako je u narodu je već poznato da ne treba gurati nož u prekidač za struju i na taj način testirati. Na isti način treba zapravo rukovati s internetom. Da je to prekrasan medij, da je to prekrasan alat, globalna svjetska mreža koja nam je dozvolila napredak koji do sada nije bio zabilježen, međutim ne dolazi bez svojih rizika i opasnosti kojih svatko treba biti svjestan.